Pazi na sebe. Vlasništvo si države. Jebem joj mater. Jebem. Ljubav može biti prema ženskom. More biti prema državi. Ljubav, to je zajebano, ako je prema državi, onda te ona čapa, a još je, ali je bolje ako ti čapaš nju i ne daš, držiš ruku ovako, no, jebe, što je to ljubav.